Moje ime je Lana Marić i danas sam saznala da me obitelj smatra dovoljno nevažnom, da me ne pozove na zlatnu godišnjicu baka Mare i djeda Jože. Sjedim u svojem malom stanu u Dubravi i gledam WhatsApp grupu obitelj Marić, gdje se već 2 tjedna planira proslava. Moje ime se ne spominje. Teta Ruža donosi sarmu, ujak Ivo će ići po piće u Konzum, a Anči treba da napravi kolače, piše teta Vesna. Lista je dugačka, 23 osobe, a ja nisam na njoj. Nije da me iznenađuje. Oduvijek sam bila čudakinja u obitelji. Dok su moje sestričice odbirale sigurne poslove, Petra je postala medicinska sestra, a Iva računovođa. Ja sam studirala dizajn i pokušavala se probiti u kreativnim industrijama. To nije pravi posao, govorio je uvijek ujak Ivo. Od ortanja se ne može živjeti. Prošle godine, kad su slavili Petrin angažman, ja sam bila zauzeta projektom i nije me baš mogao doći. Istina je bila da nisam imala novaca za poklon koji bi bio dostajan obitelji koja sve mjeri materijalnom vrijednošću. Godinu prije toga, na Božić, uhvatila sam tetu Ružu kako objašnjava susjedki, Lana je naša umjetnica. Ne zna za pravi život. Ustaju od računala i idem u kuhinju staviti vodu za čaj. Moj mali stan ima sve što mi treba, radni stol pun skisa, zid pokriven inspirativnim fotografijama, police pune knjiga o dizajnu. Ovdje se osjećam sigurno, ovdje mogu biti ono što jesam. Na stolu leži pismo koje čekam već 3 mjeseca. Dizajnerski studio Šešir iz Londona. Otvarali su konkurs za mlade europske dizajnere, a ja sam poslala svoj rad, kolekciju nakita inspiriranu tradicijskim hrvatskim motivima, ali u modernom pristupu. Kombinirala sam stare tehnike filigrana s geometrijskim oblicima, tradicijske boje s minimalističkim dizajnom. Radila sam na tome 2 godine. Svaku večer nakon posla u grafičkoj agenciji, vikendima, tijekom ljetnih odmora. Učila sam od starih majstora u Samoboru, proučavala stare uzorke u etnografskim muzejima, eksperimentirala s novim materijalima. Obitelj o tome ne zna ništa. Kad god sam pokušala objasniti što radim, dobivala sam poglede kao da govorim na stranom jeziku. Zašto ne napraviš nešto što ljudi stvarno trebaju, pitala me teta Vesna. Telefon vibrira. Nova poruka u grupni chat. Ima li tko kontakt od Lana? Možda bi željela doći u zadnji čas. To je od moje mame. 23 poruke kasnije, netko je spomenuo da možda neću imati vremena jer radim neke svoje stvari. I tu se razgovor završio. Nitko nije insistirao, nitko nije nazvao. Zatvarat ću telefon i vraćam se skici na kojoj radim. Lančić s malim privjeskom u obliku četverolista, tradicijskog hrvatskog simbola sreće, ali izveden u suvremenom stilu. Možda će se nekad netko zainteresirati za to što stvaram. Sljedećeg jutra odlučiti sam nahrupno pozivati mamu. Možda je to bila greška, možda su samo zaboravili spomenuti. Možda je sve razumijevanje. Halo, Lana? Mama odgovara nakon 3 zvona. Bok, mama. Kako si? Dobro, draga. Baš se sprema za danas. Znaš, baka Mara i djed Jože slave 50 godina braka. Znam. Vidjela sam u čatu. Kratka tišina. Pa da, svi dolaze. Biće li lijepo? Mama, kažem pažljivo, nisam dobila poziv. Pa, mislili smo da si zauzeta. Ti uvijek imaš neke svoje projekte. Neke svoje projekte. Kao da su moji snovi nešto bezazleno s čime se igram u slobodno vrijeme. Mogu doći, ako želiš. Mogu kupiti cvijeće za vaku. Oh, Lana, sve je već organizirano. Teta Ruža je kupila cvijeće, ujak Ivo je rezervirao restoran. Možda drugi put. Drugi put. Uvijek drugi put. U redu, mama. Pozdravi svis. Pozdravi. I čućemo se uskoro. Nakon što prekidam vezu, sjedim u tišini svojeg stana. Kroz prozor vidim susjednu zgradu gdje živi obitelj s maleno djecom. Njih pozivaju na sve rođendane, sve proslave, sve bitna događanja. Oni su normalni. Otvaramo laptop i nastavljam rad na portfoliju. Večeras je deadline za konkursa u Londonu. Možda neću biti pozvana na obiteljska slavlja,
ali možda mogu biti pozvana u vešu brigu, u svijet gdje se moja kreativnost cijeni. Moja kolekcija se zove Korijeni u moderno. 27 komada nakita koji spajaju hrvatske tradicija motiv s suvremenim dizajnom. Svaki komad ima priču. Ova ogrlica inspirati su je ištrijevske narodne igre, taj prsten ponavlja uzorke s hrvatskih koskica iz 18. stoljeća. Ove naušnice interpretiraju motive s tradicijskih haltica. Za svaki komad napisala sam i objašnjenje zašto sam ga dizajnirala, koju priču pripovijeda, kako povezuje prošlost s budućnosti. Možda stranci neće razumjeti dubinu teh čas, ali hoće vidjeti ljepotu koja nastaje kada tradicija susretne inovaciju. Uploadam zadnja fotografije i klajam pošalji. 2 godine rada, svih mojih snoves, sve moje nade sada putuju kroz internet prema Londonu. Dok čekam potvrdu da je sve postignuto, primjeravam jedan od svojih komada, simple, elegantan prsten s hrvatskim pletenim motivima. Na ruci mi izgleda prekrasno, ali svi što ga vide pitaju gdje sam ga kupila. Kada kažem da sam ga napravila, najčešće kaže kakav ili lijepo je to što imaš kreativne ruke. Nisu hobija. To je moja strasti, moja vokacija, moja nada za budućnost. Poneom vibrira. SMS od moje prijateljice Petra iz studenta skupina. Kako si? Jesi poslala portfolio u London? Upravo sad. Fingers crossed. Sretno. Oni ne znaju što im dolazi. Tvoji radovi su nevjerojatni. Napisat ću povratni SMS s osmijehom na lisu. Najmanje jedna osoba u mom životu vjeruje u mene. Sljedećih 6 tjedana prolazi u iščekivanju. Svako jutro provjerava me poštu, ali nema odgovora iz Londona. U međuvremenu, obiteljski život se nastavlja bez mene. U WhatsApp grupi vidim fotografije s zabave bake Mare i djeda Jože, svi izgledaju sretno, svi se smiješe, nitko ne pita zašto nisam tamo. Ali imam druge stvari na umu. Nakon što sam poslala svoj portfolio, počela sam raditi na novom projektu, kolekciji koja bi se mogla proizvoditi u Hrvatskoj u suradnji s lokalnim obrtnicima. Ideja je stvoriti radna mjesta za tradicionalne obrtnike, održavajući njihove vještine živima. Stupila sam u kontakt s majstorima filigrana u Samoboru, tkalcima u Hercegovini i lončarima u Hrvatskom Zagorju. Malo pomalo, izgradila sam mrežu ljudi koji su dijelili moju viziju da tradicija može postojati u modernom svijetu. Vidi, objasnila sam Tomu Prekaju, majstoru filigrana u 70-ima, ove tehnike koje si savladao su pravo blago. Ali moramo ih prilagoditi mlađoj generaciji. Tom me promatrao svojim mudrim očima i kimao glavom. Drago mi je vidjeti mladu osobu zainteresiranu za ovo. Moja djeca misle da je zastarjelo. Nije zastarjelo. Samo trebamo pronaći novi jezik. Počeli su raditi zajedno. Tom me je naučio drevnim tehnikama, a ja sam mu pokazala kako se te tehnike mogu koristiti u suvremenim dijelima. Naša suradnja bila je prekrasna stvar, 2 generacije ujedinjene ljubavlju prema stvaranju lijepih predmeta. U međuvremenu, moja majka me zvala jednom tjedno. Što misliš, Lana? Jesi li našla pravi posao? Uvijek ista pitanja, uvijek iste pretpostavke da ono što radim nije pravi posao. Radim, mama. Dizajniram nakit i surađujem s obrtnicima iz cijele Hrvatske. To je sjajno, dušo, ali moraš razmišljati o budućnosti. Možda možeš dobiti posao u banci ili... I tako dalje. Uvijek ista pjesma. Ali znam da radim nešto važno. Vidim kako Tomove oči sjaje kad nekome pokažem moj rad. Čujem ponos u njegovom glasu kad objašnjava kako moderne tehnike mogu pomoći tradicionalnim obrtima da prežive. Jedne večeri, dok radim na novoj skici, zvoni mi telefon. Nepoznati broj iz Londona. Halo, je li to Lana Maris? Srce mi preskače. Da, na telefonu. Ovdje Eleanor Whitman iz Cat studija. Imamo sićene vijesti za vas. Ruke mi se tresu dok uzimam olovku za pisanje. Gospođo Marić, vaš je portfolio ostavio snažan dojam na našu narudžbu. Vaša kolekcija Korijeni u modernosti upravo je ono što tražimo, autentična, inovativna i komercijalno održiva, Eleanor brzo govori, a ja pokušavam obraditi sve što čujem.
Željeli bismo vas pozvati u London kako biste predstavili svoj rad našim partnerima. Imamo partnerstvo s Harrodsom i nekoliko drugih prestižnih trgovaca koji bi mogli biti zainteresirani za vašu kolekciju. To je nevjerojatno. Musam. Kada? I za 2 tjedna. Možemo pokriti troškove putovanja i smještaja. A također, bez obzira na prezentacije rezultata, imamo prijedlog za suradnju. Kakvu suradnju? Željeli bismo proizvesti ograničeno izdanje vašeg rada kao dio naše kampanje Europska baština. Za početak 20 komada, s vašim imenom kao dizajnerom. Kad završim poziv, sjedim u tišini 10 minuta, pokušavajući obraditi što se upravo dogodilo. 2 godine mog tajnog rada, svaka večer provedena crtajući, svaka subota provedena u samoboru s Tomom, sve to sada ima svrhu. Moj prvi impuls je nazvati majku i reći ili dobre vijesti. Ali onda se sjetim kako se odnose prema mom hobiju. Zovem Toma. Tome, ovdje je Lana. Imam sjajne vijesti. Kad objasnim što se dogodilo, Tom šuti minutu. Lana, konačno kaže, to je više nego što sam ikad sanjao za naš posao. Moj filigran u Londonu, ne samo u Londonu, Tome, Harrods. To je jedna od najprestižnijih robnih kuća na svijetu. Moj Bože, kaže, a ja čujem uzbuđenje u njegovom samodopadnom glasu. Znaš li što ovo znači za ostale majstore? I tada shvaćam da se ne radi samo o meni. Ako ova kampanja bude uspješna, mogla bi značiti novi život za 10 tradicionalnih obrtnika diljem Hrvatske. Moglo bi značiti da tradicionalni obrti neće umrijeti, već će procvjetati u novom obliku. Sljedećeg jutra počinjem planirati svoje putovanje u London. Moram odabrati što ću odjenuti, koje komade ću pokazati, kako predstaviti priče iza svakog komada. Ali najvažnije od svega, moram odlučiti hoću li reći svojoj obitelji što se događa ili ne. Dio mene ih želi pozvati, podijeliti uzbuđenja. Ali drugi dio se sjeća svih godina kada mi nisu vjerovali, kada su moje snove tretirali kao dječje fantazije. Možda je bolje šutjeti dok ne vidim što će se dogoditi u Londonu. Možda je vrijeme da prestanem tražiti njihovo odobrenje i počnem graditi vlastiti svijet. Otvaram novu bilježnicu i počinjem pisati plan za prezentaciju. Moj rad će govoriti sam za sebe. Tijekom sljedećih nekoliko dana živim svojevrsni san. Prvi put u životu imam konkretnu priliku koja bi mogla sve promijeniti. Eleanor mi šalje detalje putovanja, let za Gatwick, rezervacija butik hotela u South Kensingtonu, sastanak u Cat studiju u petak ujutro. Najizazovniji dio je odabir komada koje ću ponijeti sa sobom. Eleanor kaže da žele vidjeti reprezentativni izbor moje kolekcije, ali imam samo jednu priliku da ih impresioniram. Odabrala sam 10 komada koji najbolje predstavljaju širinu mog rada. Ogrlica je inspirirana istarskim plesovima, zamršene pletenice od zlatne niti s geometrijskom elegancijom. Prsten s motivima hrvatskih šahovnica, tradicionalni uzorak koji sam reinterpretirala u minimalističkom dizajnu. Neušnice koje se referiraju na arhitekturu Dubrovnika, čiste linije koje nekako uspijevaju uhvatiti duh drevnih kamenih blokova. Svaki komad pakiram u bašunaste vrećice koje sam kupila u zagrebačkoj četvrti Nakita. Tom mi je pomogao finalizirati neke od završnih detalja, moje poznavanje tradicionalnih tehnika, u kombinaciji s mojom modernom estetikom, stvorilo je komade jedinstvene ljepote. Lana, kaže Tom dok stižem po posljednje komade, nikad nisam vidio tako lijepe primjere filigrana u modernom kontekstu. Pronašla si način da proslaviš tradiciju, a da je ne pretvoriš u muzejski eksponat. Njegove riječi daju mi potrebno samopouzdanje. U međuvremenu, obitelj nastavlja sa svojim svakodnevnim životom. U WhatsApp grupi planiraju sljedeće obiteljsko okupljanje, ujak Ivo će sljedeći mjesec imati rođendan. Više se ne spominjem ja. Umjesto da osjećam bol, sada se osjećam oslobođeno. Prvi put u životu imam nešto što je potpuno moje, nešto što ne ovisi o njihovom priznanju ili odobravanju. Noć prije nego što krenem za London, sjedim u svojoj maloj kuhinji i pijem kavu. Sutra ću biti u drugoj zgradi, u drugom svijetu, gdje se moje ideje i kreativnost mogu cijeniti onakve kakve jesu. Ne znam što će se dogoditi.
Možda će Eleanor i njezini partneri odlučiti da moj rad nije ono što traže. Možda će reći da je previše specifičan, previše hrvatski za međunarodno tržište. Ali možda će reći i da je to upravo ono što svijetu treba, autentične kreacije koje pričaju priče o kulturi i tradiciji jezikom koji moderni ljudi mogu razumjeti. Pripremam posljednji dio, svoju prezentacijsku bilježnicu, gdje sam zapisala priču iza svakog dijela. Ako ništa drugo, barem ću znati da sam dala sve od sebe. Londone, evo me. Zračna luka Heathrow je kaotično mjesto koje me, po prvi put, ne zastrašuje, već uzbužuje. Dok čekam taksi do hotela, promatram sve te ljude iz različitih zemalja, svih dobnih skupina i porijekla, sve ujedinjene u ovom globalnom središtu mogućnosti. Hotel u South Kensingtonu je elegantan, ali gostoljubiv. Moja soba gleda na mali trg s tradicionalnom engleskom arhitekturom, ali nekako se ne osjećam kao outsider. Možda je to zato što sa sobom nosim dijeliće svoje kreativnosti kamo god idem. Večer provodim istražujući susjedstvo oko hotela. Šetam Hyde Parkom, razgledavam izloge u Knightsbridgeu, jedem jednostavnu večeru u lokalnom pubu gdje mi barman kaže odakle sam, a kad kažem Hrvatska, oči mu se zasjaju. Kakva prekrasna zemlja! Posjetio sam ulicu Dubrovnik. Nevjerojatna arhitektura. I tada shvaćam da je svijet propao za hrvatske priče. Ljudi poznaju našu ljepotu, našu baštinu, našu kulturu. Samo trebamo pronaći načine da je predstavimo na jeziku koji razumiju. Sljedećeg jutra, nervozna, ali spremna, krećem u Šešir studio. Zgrada se nalazi u trendi četvrti Shoredija, okružena galerijama, dizajnerskim trgovinama i kreativnim prostorima. Upravo onakvo mjesto na kojem biste željeli raditi. Eleanor me dočekuje toplim osmijehom i čvrstim stiskom ruke. U kasnim je 50-ima, elegantno odjevena, ali nepretenciozna, onakva osoba koja vas odmah opusti. Lana, bilo mi je drago upoznati te osobno. Kako je prošao let? Vrlo dobro, hvala. A hotel je prekrasan. Divno. Hoćemo li sada pogledati one nevjerojatne komade koje si opisala? U njezinom uredu polako raspakiravam svaki komad. Eleanor ispituje svaki detalj, razumijevajući ne samo estetsku ljepotu, već i potrebnu tehničku vještinu. Očito se razumije u naket. Ovaj filigranski rad, kaže, držeći ogrlicu prema svijetlu, ti je izvrstan. Ali ono što me stvarno impresionira je kako si uspjela modernizirati tehniku bez gubitka njezina integriteta. To mi je cilj, kažem. Pokazati da tradicija može živjeti u modernom kontekstu. I to je upravo ono što naši klijenti traže. Autentičnost sa suvremenim prizvukom. Poziva dvije kolegice da pogledaju kolekciju. Obje su iskreno oduševljene, postavljaju pitanja o inspiraciji, tehnikama i pričama koje stoje iza komada. Biste li bile voljne, konačno pita Eleanor, surađivati s nama na većoj kolekciji? Možda 30 do 40 komada za sljedeću godinu. Moj odgovor je trenutan, a apsolutno. Nakon prvog sastanka, Eleanor me povela u obilazak londonske četvrti Nakita. Pokazala mi je radionice, galerije i izložbene salone gdje bi se moji radovi mogli izlagati. Gdje god smo išli, ljudi su pokazivali istinski interes za moj rad. Hrvatski dizajn ima odmah prepoznatljiv karakter, kaže jedna galeristica. Ovo je upravo ona vrsta autentičnog rada koju naši klijenti traže. Do kraja dana imala sam konkretnu ponudu, početnu narudžbu od 20 komada za Harrods, potencijal za veću suradnju ako prva kolekcija bude uspješna, što je najvažnije, kreativnu slobodu da nastavim razvijati svoj jedinstveni stil. Ne želimo mijenjati vašu viziju, objašnjava Eleanor. Želimo je proširiti. Provela sam noć u hotelskoj sobi, nazvavši Toma da podijelim neke velike vijesti. Njegovo uzbuđenje bilo je zarazno. Lana, ovo znači da možemo obučavati mlade majstore. Možemo održati tradicionalne vještine živima. Upravo tako, Tome. I ovo je samo početak. Razvijam ideju za nešto još veće,
program kulturne razmjene gdje bi britanski dizajneri dolazili u Hrvatsku kako bi učili tradicionalne tehnike, dok bi hrvatski obrtnici mogli posjetiti London kako bi vidjeli kako se njihov rad cijeni na međunarodnoj razini. Kad se sljedeći dan vratim u Zagreb, imam ugovore za pregledati, rasporede za isplanirati i puno posla predamnom. Ali prvi put u životu nije strašno, uzbudljivo je. Također moram donijeti odluku, trebam li reći svojoj obitelji što se događa? U WhatsApp grupi vode se tipični razgovori o svakodnevnim stvarima. Ujak Ivo se žali na cijenu goriva, teta Vesna dijeli fotografije nove haljine koju je kupila, mama objavljuje fotografije, sada objavljuje fotografije novog cvijeća u svojem vrtu. Normalne svakodnevne stvari koje više ne odgovaraju mojoj novoj stvarnosti. Odlučujem pričekati još malo. Kad komadi budu u proizvodnji, kad budem sigurna da je ovo stvarno i održivo, onda ću im reći. Možda će tada shvatiti da njihova čudna gospođa uopće nije bila tako čudna. 2 mjeseca kasnije, moj se život potpuno promijenio. Tom i ja gotovo svaki dan radimo na londonskoj narudžbi. Osnovali smo malu radionicu u Samoboru, gdje Tom podučava 2 mlada naučnika tradicionalnim tehnikama filigrana. Vidi, kaže Tom jednom od naučnika, ovaj posao nije samo izrada lijepih stvari. Radi se o nastavku priča naših predaka. I shvaćam da sam nehotice učinila više od pukog poslovnog pothvata, sudjelovala sam u projektu očuvanja kulturne baštine. Elan redovito zove kako bi me obavijestila o novostima. Početni radovi su se tako dobro prodavali, da Harrods želi napraviti dvostruku narudžbu za sljedeću sezonu. Postoji i interes muzeja Victoria i Albert, pita, ako možeš donirati komad njihovoj europskoj kolekciji dekorativne umjetnosti. Muzejski komad, pitam Toma kad mu kažem vijesti. Lana, kaže ozbiljno, to znači da će tvoj rad biti trajno smješten u jednom od najvažnijih muzeja na svijetu. To je više nego što sam ikada sanjala za naše tradicionalne obrte, obitelj još ne zna. Planiraju proslavu rođendana ujaka Ive u svojoj WhatsApp grupi i opet nisam na popisu. Ovaj put nije važno, jer znam da me uskoro čeka vlastita proslava. Eleanor je najavila da će britanski mediji napraviti članak o usponu hrvatske dizajnerice i njezinom radu s tradicionalnim obrtnicima. Fotografkinja je već posjetila naš studio u Samoboru, snimivši prekrasne slike Tom kako podučava mlade tradicionalnim tehnikama. Kada će članak izaći, pitam Eleanor. Sljedeći vikend. Neće biti mali članak, bit će u rubrici Stil u Sunday Timesu. Veliki članak o fotografijama, The Sunday Times. To su jedne od najvažnijih novina u Velikoj Britaniji, a moj rad bit će predstavljen na njihovim stranicama Stil. Čita li itko u mojoj obitelji britanske novine? Vjerojatno ne. Ali nekako to više nije važno. Važno je da sam konačno pronašla mjesto u svijetu gdje se moj rad cijeni zbog onoga što jest. Važno je da pomažem u očuvanju hrvatske kulturne baštine. Važno je da stvaram prilike za tradicionalne obrtnike. Važno je da više ne čekam njihovo odobrenje da učinim nešto smisleno sa svojim životom. U subotu navečer primam e-mail od Eleanor s PDF pregledom sutrašnjeg članka u Sunday Timesu. Srce mi ubrzano zakuca kad otvorim privitak. Hrvatski dizajner donosi tradicionalne obrte na globalnu scenu, to je naslov, a ispod njega je velika fotografija mene i Toma u našoj radionici. Držim jedan od svojih modernih komada dok Tom demonstrira tradicionalnu tehniku filigrana. Fotografija je prekrasna, pokazuje besprijekornu vezu između prošlosti i sadašnjosti. Članak je detaljan i promišljen. Piše o mom putu od neshvaćenog člana obitelji do međunarodnog priznanja. Spominje kako sam 2 godine radila u tajnosti, kako sam učila od tradicionalnih majstora, kako sam kombinirala stoljetne tehnike sa suvremenom estetikom. Marićev rad predstavlja puno više od nakita, piše novinar. To je očuvanje kulture koje susreće suvremeno poslovanje, tradicionalni obrt revitaliziran inovativnim dizajnom. Spominje i partnerstvo s Horočom, interes muzeja i planove za širenje diljem Europe. U nedjelju ujutro rano odlazim na kioske u centru Zagreba. Moram vidjeti dotične novine, držati ih u rukama.
U Tkalčićevoj pronalazim trgovinu koja prodaje međunarodne novine. Kad vidim Sunday Times na polici, želudac mi se okreće. Ovo je stvarnost. Moja fotografija je na stranicama jednih od najvažnijih novina na svijetu. Kupujem 3 primjerka. Jedan za sebe, jedan za Toma, jedan za ne znam koga. Možda za svoju osobnu arhivu. Idem kući i sjedam za kuhinski stol, čitajući članak iznova i iznova. Svaki put otkrijem nešto novo, nešto što me čini ponosnom na ono što sam postigla. Telefon mi počinje zvoniti. Eleanor, Lana, jesi li vidjela članak? Čitam ga upravo. Nevjerojatan je. A i odaziv je već nevjerojatan. Imali smo narudžbe od trgovaca iz Francuske, Njemačke, pa čak i SAD-a. Vaš rad stvarno odjekuje kod ljudi. Također dobivam poruke od prijatelja koji su vidjeli članak na internetu. O, moj Bože, Lana, u Sunday Timesu si. Znala sam da to možeš, tako sam ponosna na tebe. Ali nema ništa od obitelji. Što je sjajno, jer oni ne čitaju britanske novine. Ali onda, oko podneva, zvoni mi telefon. Mama, Vlada, možeš li mi objasniti što se događa? Što misliš, mama? Bila sam u Konzumu i susjeda Marija mi je pokazala nešto na mobitelu. Rekla je da si u nekim londonskim novinama. Srce mi počinje brže kucati. Da, točno. I rekla je da si poznata. Da prodaješ nakit u Horocu. To je komplicirana priča, mama. Lana, može li doći k tebi? Moramo razgovarati. Sat vremena kasnije, cijela obitelj okupljena je u mom malom stanu. Mama, tata, teta Vesna, ujak Ivo. Svi me gledaju kao da me prvi put vide. Pokaži nam, kaže mama, što se točno događa. Polako sve objašnjavam. 2 godine tajnog rada, učenje tradicionalnih tehnika, partnerstvo s londonskim studijem, uspjeh na međunarodnom tržištu. Pokazujem im svoj nakit. Vidim kako im se izrazi lisa mijenjaju dok pregledavam svoj rad. Ovo nije hobi za koji su mislili da ga radim. To je profesionalan, sofisticiran posao. Ovo je, teta Vesna zastane, držeći ogrlicu prema svjetlu. Ovo je stvarno prekrasno, Lana. Koliko zapravo zarađuješ od ovoga, ujak Ivo, uvijek praktičan. Kad mu kažem cijene ugovora u Londonu, on jako utihne. I cijelo ovo vrijeme, mama polako kaže, mislili smo da gubimo vrijeme na djetinjaste fantazije, završavam umjesto nje. Znam. Zašto nam nisi rekla? Jer si se uvijek ponašala prema meni kao da ono što radim nije pravi posao. Jer si uvijek pitala kada ću naći normalan posao. Tata, koji je cijelo vrijeme šutio, konačno kaže, Lana, oprosti nam. Mi nismo razumjeli. Nismo morali sve razumjeti, kažem. Samo smo mi morali vjerovati. Ujak Ivo uzima članak iz Sunday Timesa i pažljivo ga čita. To je nevjerojatno, Lana. Predstavljaš hrvatsku kulturu na međunarodnoj sceni. Teta Vesna gleda fotografije na kojima Tom podučava mlade ljude. I to pomaže u očuvanju naših tradicionalnih zanata. To je dio plana, objašnjavam. Ne samo da pomaže u uspostavljanju međunarodnog priznanja, već i udahne novi život tradicionalnim tehnikama koje bi inače nestale, mogu razumjeti kako sve to obražuju. Njihova čudna djevojka nije samo profesionalno uspjela, ona radi nešto što poštuje njezinu hrvatsko nasljeđe. Moramo slaviti, kaže njezina majka. Moramo pozvati sve i... Mama, nežno je prekidam, možda je vrijeme da prihvatiš da sam drugačija. I možda je to u redu. Tišina u sobi je gusta, ali ne i neugodna. Prvi put shvaćam da me zapravo slušaju. Lana, polako kaže tata, mislili smo da te štitimo. Mislili smo da je za tebe najbolje da imaš siguran posao, stabilan život, ali moj život je sada stabilan. I siguran. Samo ne onako kako si ga zamišljala. Teta Vesna uzima moju najnoviju skicu, dizajn za ogrlicu inspiriranu arhitektonskim detaljima Dubrovnika. Kako si sve ovo naučila? Godinama učim. Posjećujem muzeje,
proučavam drevne tehnike, radim s majstorima poput Toma. Svake večeri nakon posla, vikendom, za vrijeme praznika. Dok si mi govorila da potražim pravi posao, ujak Ivo ponovno čita članak u Sunday Timesu. Ovdje piše da planiraš proširiti suradnju s više hrvatskih obrtnika. Da. Već razgovaram s lončarima iz Hrvatskog Zagorja, tkalcima iz Hercegovine, drvodjelcima iz Slavonije. Ideja je stvoriti platformu gdje tradicionalni hrvatski obrti mogu dobiti međunarodnu vidljivost. To znači radna mjesta, kaže ujak Ivo, praktičan kao i uvijek. Da. I očuvanje naše kulturne baštine. I pokazivanje svijetu da Hrvatska ima puno više za ponuditi od turizma i nogometa. Mama primjećuje kako Sam uredio stan, stol prekriven skicama, zid inspirativnih fotografija, police pune knjiga o dizajnu i tradicionalnim obrtima. Ovo nije samo hobi, tiho kaže. Ovo je ozbiljan studio. Oduvijek je bilo ozbiljno. Samo što ti nisi htjela to vidjeti. Teta Vesna me uzima za ruku. Lana, žao mi je što te nismo razumjeli. Žao mi je što te nismo podržali. Izgovori sada nisu važni, kažem. Važno je što ćemo sljedeće učiniti. Što možemo učiniti da nadoknadimo, pita moja mama. Možeš me pozivati na obiteljska okupljanja, kažem s polusmijehom. I možeš prestati pitati kada ću dobiti pravi posao, smiju se, konačno se osjećajući malo opuštenije. Ga možda, dodajem, možeš pomoći u promociji tradicionalnih hrvatskih obrta. Reći ljudima što radimo. Budimo ponosni na našu baštinu, stric Ivo se slaže. Možemo to. Apsolutno. Ostatak poslijepodneva provodimo pregledavajući moju kolekciju, čitajući o mojim planovima za budućnosti, prvi put nakon godina, razgovarajući kao prava obitelj. Ne obitelj koja tolerira čudaka, već obitelj koja cijeni uspješnog dizajnera koji poštuje hrvatsku kulturu. Dok odlaze, moja majka me čvrsto grli. Opsjednuta sam tobom, Lana. Oduvijek sam bila, samo nisam znala kako to pokazati. 3 mjeseca nakon članka u Sunday Timesu, moj se život potpuno promijenio. Produženo je moje partnerstvo s Horocom, imam ugovore s trgovcima u Njemačkoj i Francuskoj, a muzej Victoria i Albert službeno je nabavio jedan od mojih radova za svoju stalnu zbirku. Najvažnije je da je naša radionica u Samoboru postala centar za obuku tradicionalnih tehnika. Imamo 4 naučnika koji uče filigran, partnerstvo s lokalnom turističkom zajednicom organizira obilaske kulturne baštine, pa čak i potporu EU za očuvanje tradicionalnih obrta. Lana, kaže Tom jednog jutra dok čekamo novu skupinu posjetitelja, nikad nisam mislio da će se ovo dogoditi u mom životu. Moje vještine sada trebaju mladima, to je bio plan od početka, Tome. Pokazati da tradicija može napredovati u modernom svijetu, dan je posebno uzbudljiv jer stižu predstavnici Ministarstva kulture RH. Kad se pojave u našoj radionici, nervozna sam, ali ponosna na ono što smo stvorili. Gospođo Marić, kaže predstavnica ministarstva, vaš rad je upravo ona vrsta kulturne diplomacije koja je potrebna našoj zemlji. Predstavljate našu baštinu na najbolji mogući način. Objašnjava da žele da naša radionica postane službeni spomenik kulturne baštine uz državnu potporu za proširenje i dodatne programe obuke. Bi li to značilo, kažem, da bismo mogli obučiti još više mladih ljudi? Da. I mogli bismo organizirati međunarodne razmjene. Dovesti strane dizajnere u Hrvatsku da nauče naše tehnike, poslati naše obrtnike u inozemstvo da pokažu svoje vještine. Ovo je veće nego što sam ikad sanjala. Noćim u svom starom stanu u Dubravi, koji sada postupno napuštam kako se približavam radionici u Samoboru. Gledam kroz prozor na susjednu zgradu, gdje obitelj s malom djecom još uvijek živi svoje živote kao i obično. Njihovi su životi i dalje vrijedni, i dalje smisleni. Ali sada znam da je i moj život vrijedan, smislen, čak i ako je drugačiji. Telefon mi zvoni. Poruka od moje majke. Lana, vidjela sam u novinama o državnoj potpori. Tako sam ponosna. Kada dolaziš na ručak da proslavimo? Sljedeća poruka je u obiteljskoj WhatsApp grupi, našem međunarodno priznatom dizajneru,
piše ujak Ivo, kada možemo organizirati pravu proslavu tvog uspjeha. Teta Vesna dodaje, pozvat ću sve susjede. Moraju znati kakva obitelj živi u našoj ulici. Prvi put u životu me vide kao postignuće, a ne kao problem. Ali što je još važnije, prvi put sebe vidim kao uspješnicu. Ne zato što konačno prepoznaju moj rad, već zato što znaju da sam stvorila nešto smisleno, nešto što koristi meni, mojoj kulturi i svijetu. Godinu dana kasnije, nalazim se u novoj glavnoj trgovini Croatian Heretic Design u centru Zagreba. To nije samo trgovina, to je kulturni prostor gdje ljudi mogu kupiti tradicionalne obrte, učiti o hrvatskoj baštini i vidjeti kako se tradicionalne vještine koriste u suvremenom kontekstu. Eleanor je doletjela iz Londona na veliko otvorenje, u pratnji predstavnika britanskog veleposlanstva i nekoliko međunarodnih kupaca. Tom i njegovi naučnici demonstriraju filigranske tehnike u radionici uživo u stražnjem dijelu trgovine. Lana, kaže Eleanor dok gledamo prepun prijem na otvorenju, ovo je više nego što smo ikada zamišljali. Stvorila si pokret, i upravo je. Ono što je započelo kao moj vlastiti projekt kombiniranja tradicionalnih tehnika s modernim dizajnom postalo je kulturni fenomen. Imamo partnerstva s obrtnicima u 12 hrvatskih gradova, izvozne ugovore s trgovcima u 7 zemalja, pa čak i program stipendiranja za mlade koji žele naučiti tradicionalne obrte. Najvažnije je da sam promijenila način na koji ljudi gledaju na tradicionalnu hrvatsku kulturu. Više nije zastarjela ili nekomercijalna, vrijedna je, lijepa i komercijalno održiva. Cijela moja obitelj je prisutna na otvorenju. Mama i tata pomažu u koordinaciji intervjua za novinare, teta Vesna vodi grupe posjetitelja kroz kulturne izložbe, a ujak Ivo raspravlja o poslovnim aspektima s potencijalnim partnerima. Znaš, kaže mama na kraju večeri, dok pomažem pakirati preostale kanapi, žao mi je što te nisam razumjela toliko godina. Mama, više nije važna. Jest. Trebala sam vjerovati u tvoje snove, čak i ako ih nisam razumjela. Trebala sam podržati tvoju strast, čak i ako je bila drugačija od mojih očekivanja. Grlimo se i osjećam kako se krug zatvara. Godine koje sam provela osjećajući se kao i žopšenica sada imaju smisla, dovele su me ovdje, na mjesto gdje mogu iskoristiti svoju različitost kao snagu. Znaš što je najbolje? Pitam. Više nisam drugačija. Postoji cijela zajednica ljudi koja radi na očuvanju tradicionalne kulture. Više nisam sama. Večer završava malom obiteljskom proslavom. Ne velika, bučna zabava koja pokušava nadoknaditi godine zanemarivanja, već intimno okupljanje gdje se prepoznaju moja postignuća i podržavaju moji snovi. Dok sjedim u vrtu njihove kuće u Dugom Šelu, pijem kavu i gledam drevne orahe, razmišljam o putovanju koje me dovelo ovdje. Od osjećaja da sam obiteljska pogreška do toga da postanem izvor obiteljskog ponosa. Ali najvažnije, od osjećaja da nigdje ne pripadam do stvaranja mjesta gdje ne samo da ja pripadam, već i deseci drugih koji rade na očuvanju naše kulture i da je žive. Telefon mi zvoni. Ima je od mlade žene iz Osijeka koja je vidjela naš rad na internetu i pita može li naučiti tradicionalne tehnike veza. Još jedna osoba koja se želi pridružiti našem pokretu. I zašto je ovo tek početak? Moji snovi su se ostvarili, ali su otvorili vrata još većim snovima, snovima o Hrvatskoj kao središtu inovacija u tradicionalnim obrtima, o mladim ljudima ponosnim na svoju baštinu, o svijetu koji našu kulturu vidi kao vrijednu suvremenu snagu. Nikada više neću čekati pozive za obiteljske zabave. Sada sam postala osoba koja stvara susrete, kulturne susrete koji slave najbolje iz naše prošlosti, a istovremeno stvaraju uzbudljivu budućnost. I to je najbolja vrsta uspjeha, uspjeh koji nije samo osoban, već uzdiže cijelu zajednicu, uspjeh koji se ne stvara na štetu drugih, već stvara prilike za sve. Konačno znam tko sam, Lana Marić, graditeljica kulturnih mostova, zagovornica tradicionalnih obrta i ponosna kreatorica ove divne zajednice ljudi koji vjeruju da prošlost i budućnost mogu plesati zajedno u savršenom skladu.